Može li vrijeme da bude mrkva? Ma može. Ne, ali na to kariramo. Vrijeme uvijek teče. Ide naprijed, ide naprijed. Ne može ga se zaustaviti. Ne može ga se zaustaviti. Imaju neka nagađanja kao u knjizi hiperprostor, odličija kakua, kako bi se kao prevaglo vrijeme. Ali vrijeme neumitno ide naprijed. Mi svaki na ovom posebnom stavimo. Nikako ne možemo vratiti ovu sekundu prije toga. Kako ćemo vratiti? Ne možemo vratiti. Leo kad ide ravno naprijed, ide naprijed i gotovo. Samo u ovom smjeru. Ne može u ovom smjeru. Ne ide u mijenom smjeru. Kako bi išlo u mijenom smjeru? To je posebno znači. To spada u našem ogledanju. Znači, mrtvo vrijeme. Obično sam zašavao sa vrenjem. Ali šta je mrtvo vrijeme? Mrtvo vrijeme je recimo kad ti ujutro dođeš u školu pa se ono ne radi. Pa ti treba jedno 10 minuta da se probudiš. Da se koncentriraš ono što neki profesor priča. Onda... Ako kod vas ima i pospano vrijeme. Pospano vrijeme da se pravi. Znači, mrtvo vrijeme, evo tu po knjizi, potrtajte si ovih pet. Napišite, znači, napišite koja stranica je to. To je stranica 117. Stranica 117.